Danas vas pozdravljamo iz Požege gdje nas je u novo otvorenoj zgradi Gradskog muzeja ugostio gradonačelnik Željko Glavić. Gospodine gradonačelniče, hvala vam na gostoprimstvu i ove godine. Dobro nam došlo. Povijest kaže, zaslugom Julija Kempfa osnovan je 6.12.1924. Gradski muzej Požega. Sad, koliko ste vi ponosni na ono što pod tim imenom Požega ima 100 godina kasnije? Pa izuzetno sam ponosan. To je 100 godina od osnivanja muzeja, ali prije još malo više od 3 godine ovdje su bile zapravo 3 ruševne zgrade, jedan oskudni prostor muzeja i evo projektom koji je financiran iz projekta Slavonija, Baranja, Srijem. Napravilo se rekonstrukciju, dogradnju i uređenje Gradskog muzeja sa novim stalnim postavima i danas se doista nalazimo u ovoj obnovljenoj zgradi koja je 100 godina ponos Požežana, jer na neki način, zapravo na svaki način čuva uspomenu na kulturnu povijesnu baštinu grada Požege. Evo, već nam je nekako postala tradicija zapravo da se u prosincu sastanemo i radimo nekakav pregled godine koja je protekla. Možemo reći da je, barem što se tiče kulturne scene u Požegi, ovo uistinu bila velika godina. Evo, ispunila se jedna od želja koja ste mi rekli, zapravo otkrili u prošlogodišnjem intervjuu, a to je Gradski arhiv. Da, Požega je do 1966. imala Gradski arhiv, međutim onda je od 1.1.1967. sjedište Gradskog arhiva prešlo u Državni arhiv u Slavonskom Brodu i evo sve do ove godine bilo je sastavni dio Brodskog državnog arhiva. Velika želja kroz cijelo to vrijeme Požežana, svih koji su i prije mene sjedili na ovoj stolici, bila je da se Državni arhiv osamostali ovdje u Požegi i da Požega kao županijsko sjedište i središte i kao grad bogate i društvene i političke i kulturne tradicije bude sjedište Državnog arhiva kao institucije koja je izuzetno važan stup u čuvanju arhivske građe, u čuvanju kulturne baštine, proučavanju različite dokumentacije iz koje se može donositi zaključke i o prošlosti i o sadašnjosti pa i o budućnosti ovoga grada. Da, baš sam htjela reći da je teško zapravo nekomu ko nije iz Požege objasniti zašto je to Požežanima toliko puno značilo, ali malo je to i udaralo možda na taj nekakav ego, ako to smijemo tako nazvati, jer je uistinu bogata povijest zapravo i Požege i svega onog što je čuvano u tom arhivu, jel? Da, gledajte, u ovom slučaju nije ništa bilo usmjereno na Slavonski Brod kao sjedište Državnog arhiva. To su bile okolnosti u kojima je to tako napravljeno. Vjerojatno su zato postojali i nekakvi razlozi. Međutim, Požega zapravo je oduvijek bila usmjerena na taj svoj kulturni, vjerski, obrazovni značaj. Prva gimnazija je bila ne u Osijeku, bila je u Požegi na ovim prostorima Slavonije. Znači, pogotovo 18. i 19. stoljeće Požega imala jednu fantastičnu renesansu kulture, obrazovanja, društvenog života, obrtničkog i nekako knjižnica, muzej i Državni arhiv su ta 3 stupa na kojima počiva
briga o tom nasljeđu, o toj kulturnoj baštini. Koji god od ta 3 stupa bi maknuli, to ne bi bilo stabilno. Dakle, s ovim sada Državnim arhivom u Požegi nekako smo učvrstili te stupove na kojima počiva ta briga o nasljeđu, kulturnom nasljeđu grada Požege. Osim tih velikih stvari zapravo za kulturnu scenu radilo se i na nekim drugim projektima. Ja bih izdvojila vrtić, početak izgradnje vrtića koji je iznimno potreban zapravo u Požegi. Da, Požega ima ove godine 200 djece koja žele ići u dječji vrtić, a nisu se uspjela upisati. I to je nešto što je nedopustivo i što je svakako se i moralo riješiti. Na početku mandata rekao sam da do kraja mandata ćemo napraviti toliko kapaciteta u dječjim vrtićima da svako dijete koje želi i treba ići u dječji vrtić bude i upisano. Evo, na najboljem smo putu da zaključimo tu priču. Uskoro, nadam se do Dana grada, do 12. ožujka, bit će otvoren ovaj veliki vrtić pod gradom koji je jedan prekrasan objekt na mjestu koje ima tradiciju. Upravo na tom mjestu je bio i prvi vrtić u Požegi i zapravo time smanjujemo broj djece koja će biti neupisana. Međutim, mi smo također započeli projekt dogradnje postojećeg dječjeg vrtića u Rudinskoj koji će imati kapacitet oko 85 djece i time zapravo više u Požegi neće biti djece koja žele ići u vrtić, a ne mogu se upisati. I isto tako u prigradskom naselju Mihaljevci u pripremi je, to smo već prošli na tom pozivu, sufinancira se također iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti jedan dječji vrtić sa kapacitetom 60 djece. I evo, to je nekakav doprinos da majke koje su zaposlene, roditelji koji rade, a nemaju druge mogućnosti, da mogu biti sigurni da će moći svoju djecu upisati u dječji vrtić. Kakva je atmosfera trenutno u Požegi? Ostaju li ljudi? Nekako mi se čini da se smanjio taj val odlazaka zapravo u čitavoj Slavoniji, pa evo je li i Požega zapravo jedan primjer? Da, imamo vrlo jasnu sliku tih događanja oko iseljavanja. Imali smo jedan doista težak period u kojem su osobito mladi ljudi iseljavali što izvan granica Republike Hrvatske, što u velike gradove i srećom da je to zaustavljeno jer broj stanovnika u ovom području Požeštine je osjetno pao u tom periodu. Međutim, mi danas imamo daleko manje iseljavanje, ali imamo povratak čak i mladih obitelji, ljudi koji su odselili ili izvan granica ili u veće gradove i koji se sad ovdje vraćaju. I to nam je posebno drago, zato su nam i važni svi ovi projekti da stvorimo uvjete koji će biti bar približni velikim gradovima, da ljudi ovdje mogu biti zadovoljni životom kakav žive, da imaju radno mjesto, da djeca imaju sve potrebne sadržaje za jedno zdravo odrastanje i to je na neki način i usmjerilo naša nastojanja da ti projekti idu baš u tom pravcu.
Koje biste još projekte izdvojili evo, i u svom mandatu, ali i u protekloj 2024. godini, a da smatrate da su bili evo, ključni u bilo kojem smislu? Da. Pa gledajte, mi smo prvo, osim što je završen muzej u kojem sada i sjedimo, završili smo projekt aglomeracije. To je najveći infrastrukturni projekt u Požegi valjda ikada, jer to je projekt od 30-ak milijuna eura gdje je napravljena nova kanalizacijska mreža, nova odvodnja i upravo prošli petak je otvoren, pušten u rad centralni uređaj za pročišćavanje otpadnih voda. Time je zapravo i rijeka Orljava, Požeški potoci i ovo područje postalo ekološki puno prihvatljivije nego što je bilo. Može se reći da je tim činom Požega postala doista čist grad, ugodan za življenje što se tiče okoliša. Osim tog izuzetno važnog projekta, velika želja bila nam je izgradnja jedne nove osnovne škole kako bi i ove postojeće mogle preći u jednosmjensku nastavu, jer je to cilj općenito u modernoj Europi da nastava bude u jednoj smjeni. I evo, prošli smo doista jedan komplicirani, težak put, ali dobili smo suglasnost i izradili smo projektnu dokumentaciju. Uglavnom, u Požegi treba uskoro početi izgradnja 15 milijuna eura vrijedne nove osnovne škole u sklopu koje će biti riješen i jedan odjel za djecu sa poteškoćama u razvoju, što Požega danas ima riješeno, ali ne na potpuno primjeren način. To je jedan od projekata koji nam je bio izuzetno važan. S druge strane, ulagali smo u projekte sportske infrastrukture. Požega pa i Požeško-slavonska županija nema niti jedan atletski stadion, a Požega je imala atletski stadion davno kad mnogi drugi nisu imali, međutim zbog okolnosti oko izgradnje nove gimnazije taj atletski stadion više nije u uporabi i želja je svih nas Požežana bila izgradnja novog atletskog stadiona. I evo upravo iz ITU mehanizma gradi se novi atletski stadion u Požegi. To je sport koji je bazični, sport koji bi svakako trebao imati svoje mjesto u razvoju jednog grada i evo, time izgradnjom tog stadiona zapravo riješit ćemo i taj problem. Isto tako gradi se novi nogometni stadion. Srušili smo stari potpuno i teren i zgradu i pri kraju je izgradnja novog nogometnog stadiona. Završen je pomoćni teren, upravo se radi glavni teren i zgrada je negdje recimo tako u završnoj fazi. Kroz ovo vrijeme, prošle i pretprošle godine, obnovili smo i sportsku dvoranu Grabrik, a u sklopu ovih projekata vezanih uz školstvo Požega će dobiti i dvije nove velike sportske dvorane, jednu u osnovnoj školi koju sam spomenuo, dvodjelnu veliku sportsku dvoranu i jednu još veću trodjelnu sportsku dvoranu između gimnazije i škole Julija Kempfa, jer tamo trenutno te škole nemaju sportsku dvoranu, tako da će izgradnjom nove, evo, oba dvije
škole, to su velike škole, dobiti i taj sadržaj. Naravno, bilo je tu još različitih ulaganja u sport, ali evo, to smo isto smatrali kao jedan dug prema mladima i evo, kao još jedan razlog da nam ne odu. Jasno. Dio tih projekata, dakle, bit će prebačen i za 2025. godinu, a i dovršen u periodu koji je tek pred nama. Je li ima neki projekt koji biste voljeli izdvojiti za sljedeću godinu, a da bi trebao biti naglašen? Pa evo, taj sam i ostavio za kraj nabrajanja projekata. Znači, to je zapravo jedan povijesni projekt, revitalizacija stare gradske jezgre Požega. Dakle, Požeški barokni trg je doista jedinstven. To je sad već jedan od rijetkih baroknih trgova u Europi i godinama se zahvati na tom trgu zapravo nisu radili iz vrlo jednostavnog razloga. To su skupi projekti za koje je teško naći dovoljno sredstava i onda se uvijek manje više iz tog razloga odustajalo, a naravno postoji onaj drugi razlog, vrlo je teško u kulturnoj baštini raditi projekte, to je vrlo zahtjevan posao i što se tiče projektiranja, dozvola, suglasnosti i svih aktivnosti koje idu oko toga. Mi smo u sklopu ITU mehanizma dobili 18 milijuna eura i od toga nekih 11-12 milijuna eura smo usmjerili upravo za taj projekt koji se sastoji iz 3 dijela. Jedan dio je uređenje pristupnog puta, to je ova uska Sokolova ulica gdje smo već započeli radove. Drugi dio je rušenje stare tržnice koja je zapravo negdje 60. godina izgrađena onako po modelu koji ne korespondira baš sa baroknim trgom i sa njegovim ostalim sadržajima. Taj objekt se ruši i na tom mjestu se gradi podzemna garaža s 2 etaže. Iznad toga jedan tržni centar, kulturni, trgovački, kako god. I na kraju se rekonstruira kompletna ploha baroknog trga. To je zahtjevan, opsežan projekt, ali projekt koji je za Požegu od neobično velike važnosti jer će sačuvati zapravo taj kontakt između današnje Požege i Požege od nekada. Pretpostavljam da će to zahtijevati jako puno strpljenja zapravo građana koji će se morati naviknuti na to da će nekoliko godina zapravo srce grada biti gradilište. Jel? Da, to će biti tako, ali isplatit će se. Evo, je li taj projekt zapravo jedan od onih na koje ste najponosniji, a da ga vežete za ovaj svoj period gradonačelnikovanja ili ima još nešto što biste izdvojili? Pa mislim da mi je ipak, da su mi projekt revitalizacije povijesne jezgre i izgradnja nove zgrade Državnog arhiva uz osamostaljenje Državnog arhiva u Požegi, mislim da su mi to ipak onako najdraži projekti. Ima li nešto evo, što je ostalo neostvareno, neka želja za koju ste smatrali da ćete uspjeti tijekom svog mandata, a niste uspjeli? Pa nije mi ostalo ništa što sam planirao, a da nisam bar započeo. Ne možete u 4 godine napraviti sve, jer neki projekti dugo traju, dugačke su pripreme. Zamislite koliko suglasnosti i projektne dokumentacije i svega je potrebno kod tako opsežnih i zahtjevnih projekata kao što je sam barokni trg. Međutim, to su projekti koji su u fazi kad se više i ne mogu zaustaviti
Dakle, oni će biti završeni u sljedećem mandatu. To je, ništa nije sigurno, ali recimo da je sigurno. I s te strane, kad uzmem projekte koji su završeni, koji su u tijeku, pa će biti u ovom mandatu, i one koje ostavljam nekome za sljedeći mandat, zadovoljan sam i zapravo ne bi mogao reći da je ostalo nešto što bi baš jako htio, a da nisam bar započeo. Evo, kao novinarka već nekoliko godina pratim Požegu, pa ću se usuditi hrabro zaključiti da je zapravo u ovom političkom smislu i zapravo vašoj odluci da postanete gradonačelnik više Požega trebala vas nego što ste vi trebali tu poziciju. Imali ste svoju liječničku karijeru koja je bila vrlo uspješna. Evo, već ste sami rekli, zadnji je mandat, najavili ste da očigledno nećete ići u nove lokalne izbore. Je li vam žao? Ne, nije mi žao. Za sve postoji vrijeme, pa tako evo dođe neko vrijeme kada se zapravo onako sami od sebe stvore neki uvjeti u kojima trebate na kraju profesionalne karijere nešto odraditi za opće dobro i ja taj mandat tako shvaćam. Zato niti sam planirao dva, niti bi htio dva mandata. U ovom mandatu nastojao sam usmjeriti neke stvari kao Požežan onako kako mislim da je najviše u interesu Požege i veselim se tome da jednog dana ti projekti budu završeni, da ono što sam, recimo tako, prihvatio kao interes razvoja grada Požege, da se to doista i dogodi. Evo, prilika je ovo onda da se putem Plus portala još jednom obratite svojim sugrađanima uoči kraja još jedne uspješne godine. Evo, hvala vam lijepo na tome. Drage Požežanke i Požežani, svi stanovnici Požege i Požeštine, na kraju ove godine koja je bila u smislu razvoja grada Požege po mojim kriterijima vrlo uspješna, nadam se i po vašima. Želim vam svima skupa da nastavimo u tom tonu. Svima vam zahvaljujem na podršci, najprije što ste me izabrali na ovu zahtjevnu, ali časnu dužnost, a onda isto tako i na podršci koju ste mi pružali tijekom ovoga mandata. I svima vam skupa želim sretan Božić i puno sreće, zdravlja i mira u sljedećoj 25. godini. Mi se pridružujemo vašim željama i zahvaljujemo vam što ste uvijek bili otvoreni za suradnju sa Plus portalom. Hvala vam.